Dobro vam dan u Planeturi. U drugom dijelu emisije pričamo o humanitarnoj akciji Rotary kluba Rijeka Novi Val, a kao i svakog četvrtka počinjemo sa županijskim temama. A u županijskim temama naša gošća je Ružica Kamenjašević, predsjednica Zajednice tehničke kulture Primorsko-goranske županije. Dobar vam dan. Dobar dan i vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu i što ste nam dali vremena da predstavimo rad naše Zajednice tehničke kulture Primorsko-goranske županije. Evo, povoda je, rekla bih, nekoliko niz manifestacija koje u skoro vrijeme organizirate, no rekla bih da je onaj prvi i najveći povod. Zajednica je dobila nagradu Faust Vrančić, nedavno najveća je to nagrada u znanstvu, a vama to nije prvi put. Da, meni osobno nije prvi put, ja sam isto dobila kao nastavnik Fausta Vrančića, to vam je znači najveće priznanje koje možete dobiti u svom radu. Međutim, zajednici je to treće priznanje, znači Zajednica tehničke kulture Primorsko-goranske županije dobila je dva puta godišnju nagradu koju dodjeljuje Hrvatska zajednica tehničke kulture. Jedna je u mom mandatu za 2021. i znači ovo je sada posebna nagrada na koju smo evo svi ponosni kad vas ministarstvo nagrađuje Faustom Vrančićem. Evo, nagradu još niste preuzeli, idete po nju, ali evo, koji su bili kriteriji, tko je u tom nekakvom stručnom, ocjenjivačkom, kako to funkcionira? Da, da, u povjerenstvu. Uh-huh. U povjerenstvu su, ja ću reći, doktori znanosti, oni koji su na fakultetima, koji imaju iskustva u tehnici, u znanosti. I dosta je, recimo, kriterij, mi smo dosta uložili velikog truda za tu drugu godinu. Mislim, ja sam inače postigla veliku ljestvicu i sam rekla da mi želimo da budemo prepoznatljivi na ovoj sredini, lokalnoj sredini. I ono što sam nekako pokušala u startu zadati cilj, a to je da imamo 1000 polaznika i da imamo bar jedno izdanje što se tiče nekog biltena ili nešto slično. Međutim, mi smo premašili naša očekivanja. Mi smo imali 1984 polaznika u 2022. godini i izdali smo jednu skriptu koju nam je čak financiralo Ministarstvo znanosti i obrazovanja preko projekta Umrežimo sve, gdje su nam bile škole partneri iz Gorskog Kotara, Vrbovsko i Skrad. Također smo napravili skriptu, nažalost nismo imali financijska sredstva da ju izdamo u papirnatom obliku. Međutim, ona je podignuta na našoj web stranici i namijenjena je našim umirovljenicima, odnosno nju sad mogu skinuti svi umirovljenici sa područja Hrvatske jer je dostupna na web stranici u PDF formatu. I meni je drago, evo profesor mi je dao povratnu informaciju da su mu se neki umirovljenici javili i da su po skripte već nekako malo prošli i da su mu poslali mail. Ja sam po struci profesor i meni je uvijek nekako pisana riječ ta koja ostaje. I to u stvari ta skripta za umirovljenike 50+, informatičko obrazovanje je u principu izašlo na njihovu inicijativu. Jer oni su ti koji su bili hače zaboraviti da bi bilo dobro, a mi znamo svi da je knjiga uvijek ta koja služi kao podsjetnik. Tako je, koja ostaje kao podsjetnik. Evo, znači, rad je prepoznat. Ono što ste zacrtali, ste, kažete i sami, ostvarili dvostruko, ali lijepo je kad vas naravno prepoznaju. Pa uvijek je važno. Ja bih recimo ono što bih još naznačila da smo mi u prošloj godini imali najmlađeg polaznika trogodišnjaka, a najstariji polaznik je bio 90-godišnjak na radionici 50+, informatičkog obrazovanja. Što znači nikad nije kasno. Znači, i nikad nije rano. Znači sve dobi su da, dobro. Da, sve, dobro. Nama, mi imamo, znači kod nas nema dobnih granica, naravno mora dijete hodati, jel tako? Ali evo čisto splet okolnosti za ovo dijete koje je bilo u općini Kostrena, na obiteljskim radionicama, koje inače općina Kostrena financira, je došla majka s djetetom 5-godišnjakom i nažalost nije imala gdje to dijete od 3 godine ostaviti i zamolila je da on sjedne pokraj nje. Međutim, on je bio jako aktivan. Mogu reći stvarno da se nije primijetila njegova dobna razlika između ovoga od 5 godina i njega 3. Vrlo
je bio zainteresiran i pratio je sve što profesor govori. Evo i na taj način se, vjerujem, zainteresira i za kasnije. Tako, jer mi pokušavamo, te naše radionice su u principu kao da budemo kao igra. Nije to onaj stres u školi koji vi morate naučiti, morate znati. Pristup je jedan sasvim drugačiji. Kreativno, opušteno, doći do samog rezultata. Prije nego što najavimo manifestacije, kad kažemo zajednica tehničke kulture, zajednica, koga vi sve okupljate, koliko vas ima? Mi imamo 36 aktivnih članica, okupljamo znači zajednice sa našeg područja i okupljamo jedan nacionalni savez, je naša je članica Hrvatski savez astronoma. Surađujemo ne samo na lokalnoj razini, ja moram sada naglasiti da je naša suradnja malo izvan županije, a to je u cilju da vidimo što drugi rade i primjeri dobre prakse. Pa recimo, Zajednica tehničke kulture grada Osijeka nama partner u nekim radionicama koje mi ovdje nemamo na našem području, koje ću kasnije reći nešto vezano za ovu manifestaciju koja se održava u Gorskom Kotaru. I evo sad nam se pridružio još jedan savez, a to je Hrvatski savez CB radioamatera i savez koji je u našoj sredini, a to je Savez Brdo-Maketara, sa kojima isto imamo suradnju i gdje smo njihove radionice radili u Kostreni. To je recimo jako lijepa jedna radionica Moj mali škver, gdje učenici izrađuju razne modele brodova i mogu vam reći da je to stvarno onako zanimljivo. Ono što je recimo još karakteristično za te radionice, što svaki polaznik, osim ako je naravno neki softver, svoj rad koji napravi nosi kući, pa je ponosan na to. Jednog dana, nakon mala lijepa uspomena, tako je, na lijepe dane. Evo, možemo se osvrnuti na prošlu godinu, 2022. je ona prva godina zapravo nakon korone, kad je sve i stajalo. Što bi izdvojili? Već ste rekli, jako puno radite sa djecom, tako to je nekako u fokusu. Ma, mi smo počeli raditi u doba korone, mislim 2020. kada sam ja izabrana za predsjednicu Zajednice tehničke kulture Primorsko-goranske županije, baš je to počela sva ta zaustavljanja, nekako zamrzavanje cijele situacije i mi smo počeli sramežljivo sa penzionerima, odnosno krenuli smo sa virtualnim radionicama i evo, drago mi da nas je pozvao i Građevinski fakultet, gdje smo mi predstavili svoje, znači, prednosti i nedostatke rada i provođenja radionica virtualno, jer smo mi imali virtualnu radionicu robotike. I to, tu su stvarno umjesto 20 minuta koliko je trebalo biti predstavljanje, bilo je sat vremena ili bilo jako puno pitanja, jer smo mi stvarno izašli sa rezultatima koje smo imali na terenu. Meni, recimo, kako se kaže, nikad ne tražim opravdanje, ali smo mi u toj doba, ja bih rekla zamrzavanja vremena, tražili ideje, ispitivali tržište, stvarali kontakte. Znači, mi nismo mirovali. Možda nismo imali toliko polaznika, što je činjenica, nismo mogli imati. Međutim, mi smo pripremu odradili, koja je najvažnija. I zato ću ja reći da je ovo bio boom u 2022. Dugo ste se zapravo pripremali. Da, mi smo stvarno se... Sve onako bilo spremno. Tako, sve je bilo spremno, 2022. je samo onako prosvalo. A vjerujem da su ljudi jedva čekali. Tako je, jedva su čekali. Evo, ja moram pohvaliti ravnateljicu osnovne škole Zvonka Cara, koja je u stvari na neki način taj šušur koji mi evo ove godine ćemo obilježiti, je dala ideju jer ona je rekla, pa mi škola će imati projektni dan i cijela škola će sudjelovati u vašim radionicama, oni su fantastične. Tako da evo, od Crkvenice se krenulo. Evo, danas kad kažemo tehnička kultura, evo, vjerujem da nekako od moje generacije, kad smo imali onaj tehnički odgoj, da se jako puno toga zapravo promijenilo. Što je danas in, da tako kažem, što djeca najviše vole? Pa sad ne mogu vam reći što više vole. Postoje različiti profile i potrebe i onoga što djeca mogu raditi. Tako da ja ću reći da mi radimo sve. I za djecu programiranje mobilnih aplikacija koje smo imali kroz ministarstvo koje nam je financiralo, umrežimo sve, do, evo što sam rekla, modelarstvo što smo radili sa Hrvatskim savezom brodomaketara. Znači, mogućnosti su Mogućnosti razne, su velike. Znači, imamo 3D olovke, recimo, za tu vrtičku dob. Imamo čak male programere za niže razrede koji, znači, nije logički. Imali smo čak, recimo, za osnovnu školu tu o Nikola Tesla, gdje smo imali male istraživače, gdje su radili pokus
fokus je s fizike. Djeca četvrti razred osnovne škole. Znači, nema formula, ali ima fizike, znači uvodite da on razumije o čemu se radi. Jer ja uvijek često kažem, nije stvar naučiti neku definiciju. To može dijete u prvom razredu, kao recimo neku pjesmicu. Međutim, da vi razumijete o čemu radite i šta se to događa, vi ipak morate malo nešto vidjeti. Je li tako? Ako mi dozvolite, ja bih recimo ovom vašem pitanju malo proširila, pa bih rekla da smo mi kao zajednica prepoznati na cijeloj županiji. Zašto? Zato što nas ne financira samo Primorsko-goranska županija. Nas financiraju i lokalne jedinice uprave i samouprave. Pa ću ja evo najaviti radionica za 50+, koja kreće u Omišlju. Ja se zahvaljujem evo načelnici općine Omišalj, što smo i tamo već drugu godinu za redom, znači radimo radionice za umirovljenike. Je li poziv otvoren, mogu se prijaviti? Da, ne, prva radionica je gotova. Uh-huh. Znači popunjeni su i imat ćemo 4 radionice. Prva kreće 11.4. i znači prijave kreću za sljedeće. Tako je. Općina Kostrena ponovno obiteljske radionice, oni su tu su stvarno jako lijepe pohvale. Jedva čekaju da dođemo. Grad Crkvenica, grad Novi Vinodolski, grad Kraljevica, grad Bakar, grad Kastav. Ja mislim da dakle, svi su vrijedni. Da, svi su vrijedni i ono što su prepoznali potrebe svog lokalnog stanovništva. A vjerujem da je to zbog toga što je isto to bila je povratna informacija da je bila pozitivna i da su u biti bili zadovoljni sa nama. Jer inače ja vjerujem da ne bi nam niko financirao projekt ako su polaznici imali kritike, je li tako? Evo. Dakle, bitan je taj odaziv, ali naravno i da su zadovoljni. Mi moramo zadovoljiti, tako je, da, programi. Znači, mi, kad ja radim neki kontakt sa ravnateljima, ja u prvom onom kontaktu im ponudim radionice. Ravnatelji, znači, ispituju preko svojih profesora, razrednika, što učenike zanima. Znači, ja ponudim više vrsta radionica i onda oni odabiru. Znači, što žele i onda se radi raspored događanja. A vi vjerujem da to znate iz prve ruke, s obzirom da radite da, ja radim u školi, dakle tako. Srednja škola za elektrotehniku i računalstvo, sa učenicima odlazite na natjecanja. Tako je, da, razna natjecanja i postižemo rezultate. Evo ja ću pohvaliti svog učenika Gabriela Majstorovića koji je evo dobio nagradu župana za najboljeg mladog inovatora. Na njega sam evo, jako ponosna. Prošle godine je opet bila moja učenica Nika Božnjak, ali kako bih rekla ja, dosta te učenike potičem, radim, da se bore i da nekako ne padaju onako da ne mogu, da ne znaju. Mislim, uvijek imate nekih padova i uspona, ali uvijek trebate nekako usaditi u tu djecu da oni to mogu. I da ne postoje nikakve prepreke. Iako postoje, jednog dana će doći do tog cilja. Evo, Ružice, otkuda kod vas ta interes za tehnički smjer, da tako kažem, kad ste... Žena, da. Pa mislim, danas to više nije neobično, ali ako se vratimo malo unatrag. Pa dobro, možda je još uvijek, jer ja mislim da ako me ne vara sjećanje da mi imamo u 36 članica tri zastupnice koje su žene. Znači još uvijek su žene nakon sramežljivo zastupljene, još uvijek je to muški svijet u kojem oni vladaju. Pa evo samim time što zajednica je osnovana 96. a ja sam prva žena koja je predsjednica te organizacije. Znači, to samo po sebi sve govori. Samo po sebi sve govori. Ja sam kod djetovi bila znati žena i mene sve zanimalo. Znači sve sfera, znači jedino što nisam mogla, a to je, to sam shvatila kad smo imali u osnovnoj školi, biologiju, kad smo morali onu žabu razrezati, pa mi to baš nije bilo ugodno, onako evo to iskustvo. I to sam znala da neću moći nikada u životu raditi. Ali sve druge stvari su mi bile jako zanimljive i interesantne. Pa samim po time, ja sam ponosna što recimo držim radioničke vježbe gdje ja ne pričam previše. Nema tu teorije da je to zagušljivo, nego je to isključivo praksa, praktičan rad i tu se vidi rezultati odmah, radi ili ne radi. Evo, a što se tiče same škole, imali tamo cura ili je to pretežno muška i dalje pa škola? Pa i dalje muška škola. Koliko god mi pokušavamo, recimo, s ovim zanimanjima tehničar za računalstvo povući malo tu žensku populaciju, međutim, to još uvijek nekako se smatra da je to muška škola. Mi imamo, ja ako se ne varam, 5 ženskih na cijeloj školi, tako da je to poražavajuća brojka. Da, poražavajuća, ali njima svaka pohvala na hrabrosti, na ustrajanosti, djevojke samo tako.
Evo, podržavamo ih. I za kraj, uključeni ste u proslavu 30. obljetnice Primorsko-goranske županije. Već ste ranije spomenuli, pripremate dva šušura, o čemu tako se je. Radi. S obzirom da je nama županija najveći dionik koji nas sponzorira i financira, mi povodom 30. obljetnice županije pripremamo, pošto je tako Primorsko-goranska županija, imaju zeleno i plavo i onda imamo goranski šušur i primorski šušur. Goranski šušur, evo najavljen, 2021. osnovna škola Delnice, bit će od avio modelarstva, raketnog modelarstva, znači spaljivat ćemo rakete, ronioca smo uključili, znači djeca će oblačiti ronilačka dijela, ronit će ispod onom bazenu, dobit će fotografije. Hrvatski savez, CB, radioamatera, radit će radiostanice, znači pravi šušur, dvodnevna manifestacija. To isto ćemo ponoviti u Novom Vinodolskom u 9. mjesecu, to je primorski šušur. Jedino što sad pregovaram, još umjesto ronioca, škola nema bazen, što ćemo napraviti za te polaznike 7. i 8. razred, ali sigurno ćemo napraviti neku atrakciju. Evo, sigurno će biti zanimljivo. Proljeće, ljeto, planovi kakvi su? Planovi veliki. Ako me pitate otkud crpim energiju i otkud crpim ideje, ne znam. Mogu reći samo mašta radi svašta. Evo, tako onda i nastavite. Hvala lijepa. A mi ćemo vas pratiti. Čestitke još jedan put na nagradi. Evo, znate li kad idete po nju? Ne znamo, to ćemo evo najaviti. Javit ćemo se kada primimo, ali ja bih zahvala svim svojim suradnicima, svom upravnom odboru, svojim članicama, što su vjerovali u mene, što su me izabrali. Nadam se da ih nisam razočarala. Evo, niste, nagrada je dokaz tome. Hvala vam, Ružice, još vama. Jedanput. Mi nastavljamo dalje. Predstavljen je prijedlog plana upisa učenika u prvi razred srednjih škola. Prijedlog plana upisa učenika u prvi razred srednjih škola za Primorsko-goransku županiju za školsku godinu 2023/2024 poslan je u Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Osnova za prijedlog upisa bio nam je naravno broj učenika 8. razreda i tu smo jako sretni jer imamo 78 učenika više nego što smo to imali prošle godine. Plan obuhvaća 2782 učenika, a prijedlog upisa dogovoren je s Obrtničkom i Gospodarskom komorom. Mi smo predložili sljedeće. Gimnazijski programi će biti do 24 učenika, petogodišnji strukovni programi do 28 učenika, četverogodišnji strukovni programi do 24, trogodišnji strukovni do 24 učenika. Povećanje broja učenika, odnosno bolji upis u eksperimentalni smjer intermedijskog fotografa, očekuju u prirodoslovnoj i grafičkoj školi Rijeka. Ono što je tu također bitno za naglasiti da to je jedini takav program u Hrvatskoj, provodi se isključivo u Rijeci, nigdje drugdje, ostale škole nemaju ni kadrovske ni materijalne uvjete za tako nešto. Veći broj učenika u posljednjih 5 godina bilježi i škola za primijenjenu umjetnost u Rijeci. Imamo i prekobrojne učenike, tako da nažalost moramo ih distribuirati u druge obrazovne programe i zanimanja. Roditelji su prezadovoljni što eto, njihova djeca mogu se školovati onim zanimanjima u koje su izabrali što se tiče škole za primijenjenu umjetnost u Rijeci. Prilikom izrade prijedloga plana upisa vodilo se računa o potrebama tržišta rada, raspoloživim programima u školama i projekciji budućeg razvoja županije. U sljedećoj reportaži pogledat ćemo odluke sa prve sjednice otočnog partnerstva Primorsko-goranske županije. 16. veljače ove godine pokrenut je postupak izrade dopune plana razvoja Primorsko-goranske županije za razdoblje od 2022. do 2027. godine. Cilj je omogućiti usmjeravanje daljnjeg gospodarskog rasta i unapređenja kvalitete života na otocima Primorsko-goranske županije sukladno načelima održivog razvoja. Ponekad ostanem i usamljena u tome da život na otocima nije samo ono što naši posjetitelji vide preko ljeta, jer preko zime uopće gotovo nikog ni nema. Treba živjeti sa onim burama i jugom i plima i osekama i svima onima što nas na otocima tišti i što ponekad život čini zaista teškim. Započela je tako intenzivna transformacija kvarnerskih otoka prema pametnim i održivim otocima. Cilj svega je zapravo zapošljavanje, što europski projekti često zanemaruju, a mislim da je zaostatak ljudi na otoku i privlačenje nekih novih ljudi na otoke, pogotovo
kroz kvalitetna radna mjesta, to je izuzetno, izuzetno važno. Život na otocima nerijetko je skuplji od onog kopnenog. Svaki naš odlazak, na primjer, do doktora, košta onako otprilike jedno 100 eura. Nije ono da upalimo auto i dođemo do odredišta. Tako da sam sigurna da će vaše ideje, Primorsko-goranska županija zajedno sa našom razvojnom agencijom pretočiti u projekte. Donesen je integrirani program koji se zasniva na teritorijalnom pristupu i usmjeren je na rješavanje specifičnih problema i izazova na lokalnoj i regionalnoj razini. Kako su se iskristalizirala 4 indikativna područja ulaganja, to će biti održivo upravljanje i održavanje otočnim resursima, odnosno prostorom, unapređenje poslovne i javne infrastrukture, valorizacija kulturne baštine i unapređenje, odnosno poticanje energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije. Za provedbu integriranog teritorijalnog programa osigurana su sredstva u iznosu od 150 milijuna eura. Danas kad se konstituira, odnosno formira otočno partnerstvo, ono će sudjelovati u pripremi i provedbi teritorijalnih strategija koje su jednostavno nužne za povlačenje sredstava iz ovog programa. Više od 30% otočana živi na otocima upravo u Primorsko-goranskoj županiji, a ovime će život na otocima postati sličniji onom na kopnu. Povodom 30. obljetnice predstavljena je fotomonografija Primorsko-goranska županija 3 desetljeća rasta i razvitka. Primorsko-goranska županija 1993-2023. 3 desetljeća rasta i razvitka. Naslov je fotomonografije predstavljene povodom 30. obljetnice osnutka Primorsko-goranske županije. Ima ona izreka koja kaže da fotografija govori više od 1000 riječi. Tako da smo se odlučili na fotomonografiju i pred vama je knjiga koja pokazuje 30 projekata u 30 godina naše županije. Autorski tim su sve evo žene, osim našeg fotografa Petra Fabijana. U monografiji se nalazi preko 1000 fotografija, a mnoge od njih dočaravaju 30 recentnih projekata za 30 godina županije. Od investicija u pomorsko dobro do škola, cesta, ulaganja u Platak, sport, kulturu i Frankopane. Uvijek je lijepo surađivati sa županijom zato što nemaš nekakve nametnute granice, znači možeš biti kreativan, raditi ono što ti misliš da je najbolje i napraviti na kraju ovo što vi vidite. Osim Fabijana, na fotomonografiji su radile Ksenija Čulina kao lektor i redaktor te Jasminka Maržić za grafičko oblikovanje. Glavna urednica je Ermina Duraj. Svako desetljeće smo protkali zapravo kroz ovu publikaciju. Zaključno, podružili smo se sa učenicima srednjih škola čiji je osnivač Primorsko-goranska županija i koji o županiji uče na svom predmetu škola i zajednica i postavili im pitanje kako vide svoju županiju, kako vide svoju županiju danas i kako je vide u budućnosti. I zapravo sa rečenicama mladih završavamo ovu fotomonografiju. U fotomonografiji nalazi se i fotovremeplov kroz 3 desetljeća rada, svi proračuni te nositelji vlasti. Županiju čine ljudi, a ljudima trebaju naši projekti, prije svega našim mladima. I mislim da smo taj trag u prostoru ostavili i trag u vremenu, što svjedoči ova monografija koja slijedi još niz izdanja koja su bila prije, gdje se vidi kontinuitet rasta i razvoja Primorsko-goranske županije. Hvala vam svima. Fotomonografija uvod je u proslavu 30. obljetnice županije koja će se održati 14. travnja u Kristalnoj dvorani u Opatiji. Naši sljedeći gosti dolaze iz Rotary kluba Rijeka Novi Val. S nama su Andrej Belančić, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. I predsjednik kluba Toni Primorac. Dobar dan. Dobar dan. Evo, povod je donatorska večer koju organizirate za udrugu Srce za nju. Andrej, vi ste voditelj cijele akcije.
pa mi evo recite zašto ste odabrali upravo Udrugu Srce za nju. Evo, pa ovako, nekako priča je krenula. Ja sam inače po profesiji sam liječnik, inače sam humanitarac, član sam kluba Rotary Rijeka Novi Val i gastroljubac, možemo to tako reći. I sad, sve te tri ljubavi, ajmo reći, te tri komponente su se spojile u jednu akciju. Svi moji prijatelji u klubu isto tako su nekako gastroljubci, ali i naše akcije su najviše usmjerene i na zdravlje ljudi, ali i na nekakav okoliš, što su nam bile i dosadašnje akcije. I tako se je sve nekako povezalo u ovom smjeru. Odlučili smo se napraviti nekakav gastro event, normalno humanitarnog karaktera, odnosno donatorsku večeru. Odlučili smo se za našu udrugu Srce za nju zbog nekakve empatije. Riječ je o udruzi, kao što većina gledateljica i gledatelja vjerojatno zna, koje pomažu ženama sa kroničnim životno ugrožavajućim bolestima i znači prelaskom primjerice i prijevozom s i na kemoterapiju. Nas je to nekako dirnulo. Odlučili smo upravo sva sredstva koja prikupimo ovom akcijom njima donirati i na taj način podignuti im kvalitetu života i olakšati im borbu sa tim najtežim upravo bolestima. Evo, pa tako je krenula na taj način nekakva priča. Evo, povezali su se sve tri ljubavi, ajmo reći u jednom. Vjerujem da će se to sve, da se to sve lijepo poklopilo. U kojoj fazi je akcija? Tko su vam partneri? Pa ajmo reći, znači akcija se zahuktava, u završne su faze, znači same akcije. Donatorska večer održava se 15.4. što je subota u 18.30 sati u hotelu Laurus. Ja se nadam da će gledatelji i gledateljice se osloboditi to vrijeme pa podržati nas i doći. Akciju su podržali prije svega znači Liburnje hoteli, odnosno hotel Laurus gdje se to zapravo i održava u tom prekrasnom hotelu u našim krajevima. Isto tako imamo podršku od šefa Stevena Vunića koji je inače vlasnik restorana Zijavica poznatog i podršku normalno glavnog šefa iz Laurusa Denisa Beganovića. Podršku jako dobro smo dobili od naših lokalnih, što istarskih, što primorskih vinara, pa tako da nas podržavaju i Ipša, i Plovanić, i Rosi, i Prelac, a imat ćemo i maslinara, nagrađivani Brist Olive Oil, tako da to smo sve jedno povezali i sve će to biti uz nekakvo ugodno prijateljsko ozračje i nekakvu jazz muzikicu, imat ćemo i jazz band koji će nas popratiti, tako da ja mislim da će biti to lijepo i da ćemo na taj način se i družiti i degustirati fine slasne riblje kreacije, ali prije svega... Da ćemo otkriti nešto što je na meniju ili će to ostati? Pa to će ostati tajna. Ajmo reći da će biti jedan kvalitetan wine pairing, tako da bit će slasne riblje kreacije koje će biti uparene sa finim vinima. Evo, vina mogu otkriti. Biti će nam Malvazija od Rosija, Muškat od Rosija, tako da imat ćemo i to uparivanje i sa desertnim vinima. Biti će isto tako Belica od Plovanića, odnosno od vinara Rubeše i imamo isto tako od Prelca dobar pjenušavi brut, tako da evo što se toga tiče to ću otkriti, a meni će biti, evo dođite pa degustirajte. Da. Neka nešto ostane za iznenađenje. Evo se, pardon, sam još dovezem na naše donatore, donatori su osobe bez kojih cijeli event ne bi ga ni bilo. Tu bi istako Duks nekretnine koji su također jednu pozamašnu donaciju dali, golf vježbalište u Brseću, zatim imamo Imcomp iz Čakovca, tu bi još naravno Liburnje Rivijera istako i hotel Laurus, također imamo i Star Trans prijevoznika kao donatora, Monte Electro, da li sam još nekog zaboravio slobodno? Pa u principu lista se samo širi, Također i lokalni Rotary klubovi diljem Hrvatske odlučili su podržati ovaj projekt. Evo zadnje informacije o donacijama i od Rotary kluba Mali Lošinj. Evo, lijepo. Kad smo kod Rotary klubova, Rijeka Novi Val je jedan relativno novi klub. Evo, kad je nastao? Mi smo nastali 2019. godine. Tu je potrebno istaknuti da je sami kostur, nazovemo naših članova ekipe, mi smo ponikli iz Rotaract Rijeke. Rotaract Rijeka je, možemo reći, mlađi ogranak Rotarija, to je od 18 do 30 godina i mi smo dosegli 30 godinu i rekli smo šta ćemo sad. Hoćemo se pridružiti nekom postojećem klubu ili ćemo napraviti svoj vlastiti klub i tu je, možemo reći, potegla Lina Ernjak, ona nas je okupila desetak članova koji su prije bili Rotaract Rijeka. Tu smo prikupili i druge članove, osnovali smo vlastiti klub, tako da mi već od 2019. do današnjeg dana djelujemo kao udruga i napravili smo veći broj projekata. Evo, Andrej, jeste i vi od početka ili... Tako je, od početka. Upravo, evo, moj prijatelj Toni me i pozvao u klub, tako da preko njega sam i ušao u klub i jedan sam od osnivača isto tako, da. Također bi istakao, mi imamo i Facebook i Instagram stranicu, dosta smo vidljivi prema van.
pozivam sve zainteresirane, neka se jave. Vjerojatno ste vidjeli možda od prije naše neke projekte, akcije, tako smo imali projekte Ja sam tu. Teme koje mi kroz projekte ističemo je naravno humanitarni karakter, promicanje dječjih i ljudskih prava, zaštita okoliša. Pa smo primjerice tako, ako imate priliku prošetati Lungomare, odnosno terminalom, imate sa lijeve strane jedan oslikani mural, to je u sklopu projekta Ja sam tu, gdje smo promicili zapravo i zaštitu dječjih prava. Zatim je tu bila zaštita okoliša, plastična nije fantastična, gdje smo također i dijelili platne vrećice na, što se tiče tržnice, isticali dakle štetnost plastike. Dakle, niz projekata je da. Već iza vas. Ako vam se neko želi priključiti, da li se to može ili kako to funkcionira, kako se to pristupi? Naravno, svi zainteresirani mogu nam se javiti putem naših, imamo Facebook stranicu, imamo Instagram stranicu, znači riječ je o Rotary Rijeka Novi Val stranici, imamo također i mail istoga imena, tako da ako je neko zainteresiran, slobodno nam se može javiti tim putem. Što za neke informacije za samu večeru, ako bi naravno došlo, na koje još jednom pozivamo, a što za nekakve suradnje u vidu projekata ili uključivanje u članstvo, slobodno bit će nam drago da nam se zainteresirane jave tim putem. Evo, kojeg zanimanja su vaši članovi? Vi ste liječnik, vi ste odvjetnik, ostali? Građevinari, medicina, arhitekti. Znači, zaista različite zanimanje. Bitno je naglasiti da je Rotary inače međunarodno udruženje koje okuplja osobe iz stručnog i profesionalnog svijeta koji promiču humanitarne ciljeve. Tako da Rotary diljem svijeta ima 1,5 milijuna članova, on djeluje kroz distrikte. Primjerice, jedan distrikt može imati unutar sebe jednu državu, može više. Mi imamo distrikt Hrvatska i u Hrvatskoj ima 68 klubova, a ovdje na ovom lokalnom području djeluje 5 klubova među kojima smo i mi. Ali evo, Rosik, surađujete? Tako, i sa drugim lokalnim klubovima, naravno, međusobno se podržavamo. Prosjek godine je 33, tako da su mi usporedbi sa drugim klubovima. Znači, jako mladi. Prosjek, tako. Evo, imate još jednu akciju. Sam vidjela Art Pazar koja uskoro slijedi. Tako, Art Pazar će se održati 6.5. na terasi bara Fino Vino. On je u sklopu jedan... Volite vino? Volimo. Nadovezat ću se na sljedeću akciju, također u 6. mjesecu. Art Pazar 6.5. to je jedna umjetnička humanitarna manifestacija gdje ćemo mi na terasi tog bara izložiti predmete. To će biti umjetnine, umjetnički rekviziti, zatim second hand odjeća, dizajnerski nakit. Te predmete smo prikupili diljem umjetnika Republike Hrvatske. Mi ćemo to izložiti, naravno davati građanima u zamjenu za određenu donaciju, a sve će se donirati inicijativi Čisto podzemlje. I onda ćemo odmah naredni tjedan organizirati očišćenje jame u okolici Rijeke. Evo, dakle, zapravo jako ste vrijedni, svaki mjesec jedna akcija. Evo, za kraj A u 6. mjesecu imamo aukciju vina. 16.6. na bazenima hotela Ambasadra ćemo održati aukciju vina. Ono što je zanimljivo kod tog projekta, što ćemo ga raditi zajedno u suradnji sa Rotary klubom Almamos iz Novog Sada. Evo, i očekujemo 150 do 200 uzvanika i naravno sve ide javni humanitarni karakter, odnosno odredit ćemo korisnika i donirat ćemo sredstva. Znači i međunarodna suradnja. Tako. Evo, za kraj se mi vratimo još večeri za nju. Znate li za što će udruga utrošiti novce? Pa, znači, u principu za rad svoje udruge. Njihov najpoznatiji projekt kojim se najviše bave je upravo taksi prijevoz i prijevoz žena i na kemoterapiju. Mislimo da je to jako bitno, jer tim ženama normalno je zbog malignih različitih bolesti narušena kvaliteta života, a ova i nekakva potpora u tom prijevozu i nekakva emocionalna podrška svakako je dobrodošla. Tako da, evo, dobar dio sredstava će biti utrošen s njihove strane i na taj dio, što im je zapravo i glavni djelokrug i rad trenutno. Da. Evo, za one koje smo sad motivirali da dođu na večeru, kako da vam se jave? Znači, javiti nam se mogu, znači, primjerice putem našeg Facebooka ili Instagrama. Znači, upišite Rotary Rijeka Novi Val i mi ćemo vam vrlo rado odgovoriti. Isto tako imamo i naše web stranice istoga imena, tako da možete nam se javiti na bilo koji od ta tri načina. Cijena i kotizacija po osobi je 120 eura i sve ide u potpunosti u ovaj humanitarne svrhe samoj udruzi. Tako da, evo, bit će nam drago. Možete nam se javiti privatno ili meni ili Toniju isto putem Instagrama ili kako god, mi ćemo vam isto odgovoriti. Kojim god kanalom da do nas dođe informacija, dobit ćete pravovremeno odgovor i evo, bit će nam drago da se vidimo u hotelu Laurus, da još jednom ponovimo 15.4. u 18.30 sati. Evo, pozivam našim gledateljima da ne propuste
vrhunsku večeru, vrhunska vina, a naravno sve začine humanitarnim dijelom. Pratit ćemo i vaše naredne akcije. Evo, hvala vam na dolasku i pratit ćemo vaš rad. Hvala vam na pozivu. Hvala na pozivu. Mi ćemo za kraj pogledati jednu reportažu i ove subote vozit će Zeko Ekspres do Delnica, a mi ćemo pogledati kako je to izgledalo prošlu subotu. Ususret Uskrsu s vožnjom je počeo uskrsni vlak Zeko Ekspres i to u ozračju lijepog proljetnog vremena. Tijekom današnjeg dana održane su dvije vožnje. Prva je put Delnica krenula već u jutarnjim satima. Šta si ti to nacrtala za Zek? Pilića. Da si sama crtala? Da. Šta ćete danas raditi? Danas će doći Zeko u vlak, idemo u Delnice i tamo će on biti u vlaku i davat će nam poklone. Ja ću mu dati crtež. S obzirom da su današnje vožnje bile potpuno popunjene, interesa za ovakve aktivnosti svakako ne manjka. U simboličnu cijenu karte koja iznosi 10 eura za dijete, tu je uključen poklon paket, za odrasle osobe je 8 eura. Znači, uz tu povratnu kartu sa poklonom u vlaku je uključena animacija. Tu su nam popratni uskrsni likovi, uskrsni zec i njegovi pomoćnici, lisica i vuk. Gater s jelenima, lopatarima i spomenik snijegu samo su neke od zanimljivosti koje djeca i roditelji obilaze po dolasku u Delnice. U Delnicama ih čekaju vodiči i animatori koji ih potom vode na Japlenčki vrh, jedan krug po najvišem gradu Hrvatske, gradu Delnicama. I sa njima će se upoznati i sa prirodnim i kulturnim znamenitostima grada, kao i sa florom i faunom. U svakom slučaju jedna dobra poludnevna zabava i jedan lijepi obiteljski izlet. U sklopu animacije i šetnje biti će i nekakve igrice, tako da smo organizirali to jedno za djecu jako zabavno traženje jaja po Delnicama. Uzbuđenja nije manjkalo ni među roditeljima. Inače često idemo u grupno na ovakve događaje i evo baš se veselimo što je sad i uskršnji vlak. Inače smo išli na onaj Djeda Mraza, to je isto bilo jako fora, a ovo će biti vjerojatno još bolje. Malo ćemo se i gibat, malo ćemo hodat, četat, tako da baš se veselimo. Pročitali smo u oglasu da će biti puno toga, sad ovisi o vremenu. Mi se nadamo da ćemo vidjeti jelene, je tako? Da ćemo ih hraniti, da ćemo tražiti jaja. A vrijeme kao da je znalo, pa im je omogućilo uživanje u svim dijelovima programa. Pa evo, supruga je vidjela oglas, pa, a djeca se vesele vlaku. Evo, i deda im je bio strojovođa, pa su oduševljeni. Evo. Ona je jako, jako uzbuđena. Bili smo već s ovim ekspresom kad je bio Božić, kad je bio djedica. I toliko je se sviđalo da smo morali odmah prvi termin uzeti. Prvi mogući, idemo i sad ju zanima samo da li će Zeko imati jaja. Ukoliko ste propustili priliku za današnju delničku avanturu, možete ju iskoristiti već sljedeće subote 8. travnja. Mi smo stigli do kraja Planeta Ri. Ne propustite naš dnevnik sa najnovijim informacijama u 18 sati. Doviđenja do sutra.